Kajzericu ili ne? Pa ja sam dao podršku za gradnju škole na Kajzerici, za gradnju škole u Hirića na Vrbanima, za gradnju škole u Jelkovcu i Sofnici, gimnazije koja se završava, kao i u Iberu, naselju u Sesvetskom Kraljevcu. Prema tome, vrijeme krize recesije dijelom je samo pogodilo obrazovanje. Grad Zagreb će biti do konca godine, ove godine, i jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji neće imati upisane djece u vrtiće. A treća smjena će odzvoniti, a nema i više. A ovo drugo, prva i druga smjena, to je standard evropski već. I to će biti tako. Evo, još jedno pitanje konkretno. Napravili smo više smještajnog kapaciteta u predškolski odgoj i školski zadnjih 12 godina nego zadnjih 30 godina. I to je činjenica. To mogu samo ne priznati oni koji neće priznati činjenice, ali to nije naš problem. Onda je najbitnije da mame i tate i dede i bake, kada na jesen dođu u vrtić bilo koji u gradu Zagrebu, da neće djete vrati doma. Evo, ćemo prihvatiti tete u vrtiću. To je veliki uspjeh. Evo, još jedno ovoga na Zagrebu.